Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski rekao je jutros da će Kijev uzvratiti na ruski napad na grad Černigov, u kojem je nastradalo 7 osoba. U jučerašnjem granatiranju centra grada, koji se nalazi na severu Ukrajine, blizu granice sa Belorusijom, među nastradalima je bilo i jedno dete, a povrijeđeno je 144 osobe. Siguran sam da će naši vojnici dati odgovor Rusiji za ovaj teroristički napad, značajan odgovor, izjavio je ukrajinski predsjednik, prenosi Guardian. Ministar unutrašnjih poslova Igor Kilimenko rekao je da je većina žrtava bila u vozilima, a neki od njih su se vraćali iz crkve kada se dogodio napad.